Mario Pajnić prije godinu dana napustio je siguran posao i postao glazbalar. Osnovao je obrt Tambure za dušu i s tetkom Darkom, također zaljubljenikom u rad rukama drvo i trzalačka glazbala, počeo je izrađivati primove Bračeve Bugarije. Nekad sam ranije i svirao i uvijek me vukla ta ljubav prema tome, prema izradi glazbala i to. Prije toga već jedno 10 godina ja to radim kao hobi, a sad sam se odlučio i krenuo u to, znači otvorio obrt. Ja sam se prekvalificirao i završio sam u drvnoj školi, postoji smjer glazbalar. I tu sam završio prekvalifikaciju gdje sam samo polagao stručne ispite, znači akustika, glazbala, tehnologija materijala. To je trajalo jednu godinu, tako da sam stekao to zvanje glazbalara da sam mogao otvoriti obrt. Pa ovo mi znači jako puno, jer od uvijek volim raditi sa drvetom. A slučajno se poklopilo da je to moj rođak isto voli i u nekakvim susretima zajedničkima smo došli do zaključka da bi bilo dobro, on je završio za glazbalara, početi raditi glazbala tambure, uglavnom za tamburaške, te tamburaške instrumente. Cilj iz početka je bio znači raditi izvrsne instrumente, znači estetski i tonski, da budu ono da svirači uživaju svirati na njima, da ih vole i da sa zadovoljstvom kod nas dođu i kupe instrument ili da im popravimo njihov stari nekakav instrument, opet da bude ono u top stanju. Jel? Kod instrumenta postoji određeno pravilo od kakvog materijala se radi, koliko stajalog, kako sušenog drveta. Najpogodniji i najljepši i za obradu je rebrasti javor. Njega nabavljamo od nekih proizvođača koji rade piljenu građu, ali pazimo na to da je to prirodno sušeno drvo najmanje 7-8 godina odležalo. Pomno biraju dio trupca od kojeg će raditi glazbalo. Najbolji je radijalni rez te sredina. Za prednji dio glasnjaču upotrebljavaju smreku finoga goda, a ruže se rade od furnira oraha koji je tvrd, pa ga trzalica ne može izgrebati. Darko ga ubacuje, urezuje u smreku i slijedi umjetničko nadahnuće. Dekorira glazbala posebnim intarzijama. Imamo dosta servisa, popravaka, izrađujemo nove tambure stalno i u principu evo uhodavamo, zadovoljni smo za sada. Sve šire to, neki dan se čak javio jedan čovjek iz Argentine kojeg zanima jedna mala tamburica Prim. Ali uglavnom tu, znači Zagreb, servisi uglavnom tu, Zagreb neki prema Velikoj Gorici, ovo područje uglavnom. I nove tambure također, znači za sada ovaj krug, a evo širimo i dalje, znači po Hrvatskoj, a i van nadamo se da će biti. Mario je od svoje rane mladosti uvijek vezan uz tambur, uz kulturno-umjetničko društvo Ragutin Domjanić u Vugrovcu i kao takav je uvijek bio prisutan tu negdje uz tambure, uz tu neku kulturnu baštinu, očuvanje tradicije. Nadam se da će ovaj njegov obrt uskoro postati tradicijski obrt, da će dobiti taj status i da će ući još jednu stepenicu dublje u obrtništvo i u tu snagu obrtništva i proizvodnje. Kvaliteta se prepoznaje, pa iako su na tržištu tek kratko, broj upita, a i kupaca, brzo raste. Tako njihove tambure za dušu pokazuju da se u životu prije svega vrijedi upitati što želim raditi. A kad to otkrijete, vjerovati u sebe i vrijedno raditi, te povezivati se s cijelim svijetom, koji je danas u digitalno doba, poput ove tambure, zaista na dlanu.